Evo, prije svega, dobro večer svima. Za početak, zahvalio bih se članovima koji su glasali u prvom krugu izbora za nadzorni odbor Hajduka. Veliko hvala i svim volonterima koji su svoje vrijeme, znanje i trud uložili u ovu organizaciju izbora, znači da sve prođe na najvišoj razini. Također, zahvala i vama, prisutnim novinarima, što ste do sada pratili izbore, zaista korektno, kvalitetno, dosta i detaljno. Isto tako, hvala i klubu koji nam je ustupio sve potrebne resurse, ali i prostorije kluba, kao i svim kandidatima koji su sudjelovali u ovim izborima. Njima bi se posebno zahvalili što su izašli iz svoje zone komoda i stavili svoje ime na raspolaganje Hajduku. Po treći put su članovi Hajduka imali priliku i privilegiju birati članove nadzornog odbora, što je zapravo jedan od razloga i samog nastanka udruge Naš Hajduk. Stvarno sa zadovoljstvom mogu kazati kako smatram da smo svi zajedno još jednom pokazali kako nam je ovaj klub stvarno iznad svega, ali i da smo ispred svih u mnogim stvarima u ovoj državi. Uoči izbora očekivali smo više glasača nego na prošlim izborima, to smo i ostvarili, kasnije će vam Luka reći detalje tehničke. I ja bih naglasiti da za 3 tjedna nas čeka drugi krug izbora i već sad pozivamo članove da izađu i preuzmu odgovornost za izbor onih koji će nadzirati rad Hajduka. To je stvarno odgovornost, ali mislim da smo još jednom pokazali da je čast. Eto, toliko od mene. Hvala vam. Evo, Luka vam je na raspolaganju i za pitanja, a imat će uvod vezano za rezultate samih izbora. Hvala. Dobar večer svima. Evo, ja ću večeras vam predstaviti rezultate današnjih izbora. Znači, članovi našeg Hajduka danas su u prvom krugu izbora za nadzorni odbor izabrali 12 kandidata. 15. prosinca, kada je glasanje drugog kruga, od njih 12, 7 će biti izabrano u saziv nadzornog odbora. Izborima je pristupilo ukupno 4.997 birača sa 8.666 glasova. Cijeli proces danas, znači i online glasanje, glasanja u odjelu za članstvo, prošao je bez ikakvih poteškoća i u potpuno demokratskom ozračju. Sada ću vam pročitati poredak kandidata. Čitat ću ime kandidata i broj glasova koji je kandidat dobio. Počet ću od kandidata sa rednim brojem 28, znači od kandidata sa najmanjim brojem glasova. Znači, to je kandidat Matej Jukić sa 614 glasova. Na 27. mjesto je Dražen Ivanić, 692 glasa. 26. Marlon Macanović, 767 glasova. 25. Stjepan Luetić, 788 glasova. 24. Ivica Tešija, 791 glas. 23. Željko Kovačević, 823 glasa. 22. Mario Paladin, 1003 glasa. 21. Miroslav Delić, 1008 glasova. 20. Mario Meštrović, 1136 glasova. 19. Antonio Kuzmanić, 1260 glasova. 18. Zoran Jakus, 1274 glasa. 17. Željko Šundov, 1339 glasova. 16. Stipe Sumić, 1411 glasova. 15. Ivan Olujić, 1538 glasova. 14. Miroslav Maletić, 1597 glasova. 13. Marko Erceg, 1747 glasova. Sada ću početi čitati kandidate koji su prošli u drugi krug. Znači, počinjem sa kandidatom na 12. mjestu. Davor Živković, 1818 glasova. Na 11. mjestu Duje Malenica, 2198 glasova. Na 10. mjestu Ivica Močić, 2317 glasova. Na 9. mjestu Tin Laušić, 2818 glasova. 8. mjesto Denis Burmaz, 3095 glasova. 7. mjesto Marko Mustapić, 3415 glasova. 6. mjesto Ante Armanda, 3642 glasa. 5. mjesto Sergije Popović,
3648 glasova. Četvrto mjesto Nino Martinić, 3789 glasova. Treće mjesto Krešimir Krolo, 4215 glasova. Drugo mjesto Denis Alajbek, 4971 glas. I na prvom mjestu Benjamin Perasović, 6948 glasova.